Zahvaljujem svim autorima na izvrsnim radovima. Kako je bilo najviše prijavljenih poetskih radova, krenut ćemo s tom kategorijom, pa ću pročitati osvrt Marka Gregura, člana prosudbenog povjerenstva, na natječaj i pristigle radove. Poezija na dijalektu okrenuta je temama koje bismo sad već mogli nazvati općim ili barem prevladavajućim. Prolaznost u raznim varijantama, reminescencije na život kakav je nekad bio, odnosno povratak u djetinjstvo kao ishodište i sigurno utočište, idealizirano mjesto u koje autori bježe pred životnim poteškoćama. Postoje autori koji se kako odabirom teme, tako i pjesničkom snagom i vještinom podignu na visoku razinu i lebde raširenih krila, stvarajući u čitatelju osjećaj da im je taj let, odnosno jezik, dijalekt, imanentan, urođena potreba za stvaranjem, ali i bivstvovanjem u tom jeziku. Kod poezije pisane na standardu, autorice i autori nerijetko posežu za ispitivanjem vlastite nutrine u kojoj je lirski subjekt povrijeđen zbog gubitka, u većoj su mjeri okrenute smislu suvremenog i svakodnevnog života, te samim time nerijetko sugestivnije i uvjerljivije. Dakako, teško je generalno govoriti o tako velikom broju pjesama i zapravo treba uvijek imati na umu da se dobra od loše pjesme ne razlikuje po temi nego po očištu pjesnika, načinu na koji vidi svijet oko sebe, nekom neobjašnjivom unutarnjem vrenju iz kojeg se rađaju pjesnički impuls i originalnost. Svakako treba pohvaliti nastojanja svih autorica i autora da pronađu vlastiti pjesnički i da ostave trag, posebno onih koji su dobili nagrade. Sada ćemo krenuti najprije sa priznanjima. Pozivam tajnika da mi malo pomogne. Najprije pozivam Katarinu Zadrije nema, Nade Vukašinović također. Ispričavam se. Katarina Zadrija. Zatim pozivam Ankicu Vučetić-Čepulo. Čestitamo. Zatim pozivam gospodina Stipu Velu. Inače, ovaj lijepi interijer koji ćete imati na svojim fotografijama doprinijeli su svojim likovnim radovima nagrađeni autori 34. susreta likovnih stvaralaca, također organizaciji Hrvatskog sabora kulture. Eto, vidjeli smo ih i na našoj razvodnici u Lisinskom, a sada krase i ovaj lijepi događaj. Idemo dalje. Gospođa Ljubica Šegov, nje isto nije bilo, mislim. Zatim Ana Narančić iz Zagreba za poetski rad. Zatim pozivam gospođu Mariju Maretić. Čestitamo. Pozivam njezinog susjeda gospodina Josipa Klarića. Čestitamo. Priznanje je također dobila i gospođa Ornela Gergorić, nje isto nema, tako da pozivam Sandru Kalt-Čuže. Čestitamo. Pozivam gospođu Branku Grakalić. Zatim pozivam gospodina Darka Fodera. Čestitke još jednom. Pozivamo gospođu Zdenku Čavić.
Sada pozivam gospođu Silviju Butković. Možete vi preuzeti. Gospodina Stipe Bulića isto nema, ne znam hoće neko preuzeti. Dubravka Borić, isto, aha, može. Da će ujutro na kavu. Pozdrave, čestitam, hvala. Zatim gospođa Ankica Bistrović, čestitamo. Čestitamo i gospođi Sanji Benko, čiji rad možete vidjeti tamo iza, u crtačkoj tehnici. Dvostruke čestitke. Čestitke i gospodinu Gabrielu Barišiću na priznanju. Pozivamo i gospodina Željka Bajzu. Čestitke. I zadnje priznanje ide gospođi Mirti Abramović. Čestitamo svim odabranim sudionicima. Sada slijede pohvalnice. Najprije gospođa Maja Šiprak. Nje nema. Jelena Stanojčić. Čestitamo. Zatim čestitamo Mirjani Mikulec. Nje isto nema. A, tu ste. Čestitamo. Čestitamo i Emiliji Kalajžić i njezinoj zamjeni. A vi ćete prenesite čestitke. Hvala. Pohvalnicu je dobila i gospođa Vesna Janković, zatim gospođa Ana Jakopanec, čestitamo. Da znam, ne sjećam se, hoću vam s tebe strane ovako, da ste s tebe. Samo tamo morate gledati. Dobro, pozivam gospodina Aleksandra Horvata. Čestitamo i gospodinu Ivanu Gačini, on je iz Zadra, tako da nije došao. Zatim Davorki Črnčec. Čestitamo. Sada pozivam gospođu Brankicu Bošnjak. Ona je prošle godine bila i nagrađena za svoj rad, pa smo se družili na razglednici. Čestitke. I pozivam Mirjanu Sačar Bobanac sa svojim radom Riblje oko. Hvala svim pohvaljenim autorima i sada prelazimo na dodjelu plaketa. Dakle, plaketu Mihovil Paulek Miškina za pjesništvo na standardnom jeziku dobila je gospođa Ljubica Ribić iz Varaždina.
za svoje pjesme Spiralni deskar i Nepregledna koda tišina. Evo predstavnica povjerenstva, gospođa Gordana Crnković-Raonić, dodjeljuje nagradu. Inače, Ljubica Ribić rođena je 19. veljače 1952. godine u Varaždinu, gdje i danas živi. Piše na hrvatskom, ali i slovenskom jeziku. Od 2014. je suorganizatorica pjesničkih druženja u Varaždinu pod nazivom Impuls poezije u kafiću. Od 2017. uređuje i vodi radijsku emisiju Ritam misli Ogledalo koraka na Radio Ludbregu. Objavila je nekoliko zbirki poezije i proze. I evo, čestitamo, drago nam je da će i ova nagrada ući u vašu biografiju. A plaketu Mihovela Pavle Kmiškina za pjesništvo na dijalektu dobiva gospodin Zvonko Jurčević za rad Bura. Čestitamo. Zvonko Jurčević rođen je u Tomislavgradu, školovao se u Splitu, a danas živi u Samoboru. Već dugi niz godina vodi samoborske pjesničke večeri koje se odvijaju jednom mjesečno. Radove je objavljivao u brojnim zbornicima, a jedna mu je pjesma čak i uglazbljena. Evo, čestitamo. Evo, kao uvod u proglašenje pohvaljenih i odabranih radova proznih radova, zamolila bih gospođu Gordanu Crnković-Raonić da se osvrne na ovogodišnje pristigle radove. Hvala lijepa. Ja vas evo sve lijepo pozdravljam u ime stručnog povjerenstva za ovogodišnji natječaj zavičajnih književnika. Posebno bih naravno pozdravila autorice i autore proznih radova koje sam pročitala. Mi danas, dakle, dodjeljujemo plaketu koja nosi ime hrvatskog književnika prve polovice 20. stoljeća Slavka Kolara. Književnika koji, moram reći, nipošto nije zaboravljen, o njemu se i dalje pišu i stručni i znanstveni radovi, a također njegova se djela i čitaju, pa su i u školskoj lektiri. Zašto to spominjem? Mislim da mnogi danas ovdje pročitani radovi svjedoče o tome. Prije svega ta njihova raznovrsnost, činjenica da pripadaju stvarno različitim žanrovima, da govore o najrazličitijim temama. Svjedoče o tome da doista naši autori razumiju i znaju da je čitanje uvijek zapravo najbolja priprema za autorsko pisanje. Naravno, postoje danas i razne radionice kreativnog pisanja i tako dalje. To sve može pomoći, može biti od velike pomoći autoru koji želi sam zapravo zapisati svoje doživljaje, ali čitanje, rekla bih, ipak na prvom mjestu. A mislim da su doista to pokazali i naši današnji radovi. Ja se moram ipak prvo osvrnuti na prozne radove, budući da ove druge nisam čitala. Doista zastupljene su prije svega kratke priče, neke od njih doista vrlo žanrovski uredne i prema svim pravilima struke napisane. Teme su doista raznolike, priče su također humoristične, ima kriminalističkih priča, ljubavnih, erotskih, domoljubnih, dakle zastupljene su doista najrazličitije teme, najrazličitiji žanrovi. Pristupi su isto tako različiti, a u nekim pričama zacijelo bi bilo dobro reći nekoliko riječi zasebno. To se prije svega odnosi na pohvaljene radove. Evo, imamo tu mladu autoricu Ninu Lekić, čije ćemo priče sasvim sigurno i dalje čitati. Ona je pisala o jednoj doista složenoj temi ovisnosti i o proturječima koje razdiru takvu jednu osobu koja u sebi nosi i plemenitost i senzibilitet za druge, ali naravno i neku autodestruktivnost. Imamo tu priču naše stare, također znanice, Gordane Burice, priču koja je vrlo zanimljiva po tome što zapravo taj mediteranizam i mediteranski pejzaž dolaze do izražaja gotovo podjednako kao i sve ono što se zbiva u njezinoj glavnoj junakinji. I ta neka suprotstavljenost, zapravo, rekla bih,
između samog ambijenta, same pozadine i onoga što se zbiva u junakinji i ono što ovu priču čini nekako posebnom, neobičnom. Nažalost, nismo čuli priču Vladimira Šuha, Fahman i Fah idiot, također vrlo, vrlo zanimljivu priču, koja je posebna po tome što u njoj nema neke drame, nego zapravo priča govori o jednoj najobičnijoj svakodnevici dvojice starijih susjeda. I premda, zapravo možda je takvu priču nekada i najteže napisati, i premda zaista nekih velikih zbivanja u toj priči nema, ona je strahovito živopisna i ta dvojica susjeda, dvojica starijih muškaraca zapravo kao da oživljuju pred nama. Evo, toliko za sada, o dobitnici plakete možemo još čuti kasnije koju riječ. Evo, hvala. Krenut ćemo od priznanja. Nadi Vukašinović, nje nema, ona je također dobila i priznanje za prozni rad. Potom Ivanka Popijač-Vrbanić za Malena mjesta moga srca koja smo malo prije čuli. Čestitamo objema dobitnicama. Zatim Nevenka Uljanić-Degobis, rad Prašćina. Čestitke. Priznanje dobila i Zora Šušak, nje također nema. Ponovo pozivamo Jelenu Stanojčić, koja je dobila i za prozni rad priznanje. Čestitke još jednom. Zatim pozivam gospođu Nadu Rab, koja je dobila priznanje za svoje razglednice. Priznanje je dobio i gospodin Lajčo Perušić za svoj rad Sunovrat jezika, njega nema. Pa pozivam ponovo Anu Narančić, koja je dobila priznanje i za prozni rad. Čestitamo. Čestitke još jednom. Sada pozivam Miru Medić. Nje nema. Gordanu Majdak. Njezin rad Ugrisa moće je također dobio priznanje. Zatim pozivam Josipa Klarića za njegovu predaju Živega čovjeka su zakopali. Čestitamo. Još jednom čestitamo i Branki Grakalić. Ona je dobila za prozni rad Akvarel duše priznanje. Gospodin Ivan Gačina je također dobio priznanje za prozni rad Breme svijeta. A pozivam ponovo Ankicu Vučetić-Čepulo za svoj prozni rad Riba poči u grad. Čestitamo. Čestitamo i gospođi Zdenki Čavić za rad Noć odluke. Čestitamo. Zatim čestitamo Maji Cvek za njezinu ribičku. Čestitke. Gospodin Stjepan Crnić je također dobio priznanje za svoj rad Promjena. Čestitamo. Čestitke još jednom. Gospodin Stipe Bulić iz Splita je dobio priznanje za rad Kaletica moja mala. Pa evo, pozdravljamo ga. I pozivam gospodina Željku Bajesu za priznanje za svoj rad Noć odhaja. Čestitamo još jednom.
Čestitamo svim odabranim autorima, a sada ćemo dodijeliti pohvalnice. Najprije pohvalnica gospodinu Vladimiru Šuku, kojega nema. Može. I pozivamo gospođu Ninu Lekić, koju smo spomenuli malo prije. Također pohvaljujemo njezin rad Djetlić. Hoćete se fotografirati? Eto, hvala. I na kraju Gordana Burica sa svojim radom Glumica. Svima se rimuju radovi sa prezimenima. Čestitamo. Čestitamo još jednom svim pohvaljenim i odabranim autorima. Ovdje se nalazi plaketa Slavko Kolar za prozne radove, a nagradu, to jest plaketu Slavko Kolar za najuspješnije prozno djelo dobiva gospođa Mirjana Mikulec za svoju priču o Legradu. Čestitamo. Čestitam, obećala sam da ću reći ipak nekoliko samo riječi o priči, neka to bude vrlo kratko. Priča je vrlo, vrlo zanimljiva, govori o nerazumijevanju, o nemogućnosti dijaloga između djece i odraslih koja se katkad javlja i o tome kako djeca zapravo grade svoj svijet mašte iz riječi koje odrasli izgovaraju i kad ti svijetovi doista poprimaju neslučajne dimenzije. Evo, za sada toliko, ja vam doista čestitam. Ako smijem nešto samo kratko, izuzetno mi je drago i počašćena sam i sretna s ovom nagradom. Svima ostalima bih rekla da se ipak dugogodišnji rad isplati. Ja sam, za razliku od onih koji slave jubilarni treći put, već nekih 15 godina ovdje, pa evo, dočekala sam svoju plaketu. Čestitamo. I evo kratko o gospođi Mirjani. Ona je inače iz Oroslavja, radi u Krapini, a piše od osnovnoškolskih dana. Pjesme i kratke priče objavila je u Večernjem listu te brojnim časopisima i zbornicima. Članica je Kajkavijane i potpredsjednica Hrvatskog zagorskog književnog društva. Do sad je objavila 3 zbirke poezije i 1 zbirku priča. Eto, čestitamo. Čestitke još jednom našim autorima čije nas priče vode u svijet mašte, a sada prelazimo na kategoriju dramske umjetnosti. Pročitat ću jedan dio iz osvrta gospođe Dubravke Crnojević-Carić. Teme kojima su se autorice i autori bavili tematizirale su u većini slučajeva aktualnu društvenu, gospodarsku i ekonomsku situaciju u zemlji, kao i simptome istih, odnosno probleme s kojima se susreću stanovnici Hrvatske, kako oni iz ruralnih, tako i oni iz urbanih sredina. Problemi su čitani iz raznolikih očišta, te su bili vidljivi specifični problemi raznih generacija, pa tako možda ponajčešće generacije koja postaje sve manje vidljivom, a to je generacija starijih, odnosno umirovljenika. Bilo je s tim u vezi zanimljivo promatrati i generacijsku strukturu samih spisatelja i spisateljica. Uvelike me veseli činjenica kako se starija generacija okreće kreativnosti, te na taj način sudjeluje i nadalje aktivno u kulturno-društvenom životu zajednice, ali i osvaja vlastiti glas te progovara hrabro i odvažno, a istovremeno toplo i nadahnuto o vlastitim problemima, o problemima svoje generacije, ali i problemima srednje i mlađe generacije, koristeći vlastitu dioptriju. Naravno, pokazalo se kako je i ove godine žanrovska raznolikost velika, što je također vrlo dobro. Osobito je zanimljiva činjenica kako su se nešto mlađi autori okrenuli mitovima, legendama, baštini kao svojevrsnom kreativnom pokretaču, što se same strukture drama tiče, odnosno načinima montiranja prizora, kao i nerijetko korištenja citatnosti kao postupka, vidljiv je kod većine autora znatan napredak u osvajanju spisateljskih vještina, kao i kreativnosti koje te vještine idu u prilog. Pa evo, čestitamo i svim dramskim stvarateljima. Najprije čestitam Tiboru Martanu koji je ispričao se, tako da njegovo priznanje ostaje kod nas. Aha, može.
Eto, pozdravite ga. Čestitamo i gospođi Miri Nedić za njezin rad Nevidljivi. Zatim pozivam gospođu Ankicu Bistrović, koja je zaslužila pohvalnicu u kategoriji dramskog stvaralaštva. Čestitamo. I pozivam gospođu Ankicu Vučetić-Čepulo za njezine žarulje. Čestitamo. U kategoriji pohvalnica imamo samo Ane i Ankice, pa pozivam na kraju gospođu Anu Narančić za njezin dramski rad. Čestitamo. Čestitamo još jednom pohvaljenim autoricama i odabranim autorima. A plaketu Kalman Mesarić za dramsko stvaralaštvo dobiva djelo Patrioti i autorica Marija Juračić, koju isto nema, ona se ispričala. Pa evo, čestitamo joj. Ja ću samo kratko pročitati o njoj da znate. Inače je Osječanka, profesorica književnosti i hrvatskog jezika, vodi portal za objavu poezije Očaravanje, a na portalu Hrvatski glas Berlin vodi humorističnu kolumnu Iz druge perspektive. Također je objavila svoje radove u časopisima i zbornicima, iza sebe ima dvije zbirke poezije, čak 7 romana, od kojih su 2 prevedena i na njemački, dok je roman Dronovi u rešti ubojstvo na top listi hrvatskog romana 2017. završio na 26. mjestu. Eto, pa čestitke i njoj i svim drugim autorima koji su obogatili i našu dramsku biblioteku ove godine. Evo, još jednom čestitamo svima. Došli smo do samog kraja ovog druženja i s nestrpljenjem iščekujemo vaše radove na 39. susretu Hrvatskih zavičajnih književnika, a sada vas pozivam da nam se pridružite na malom domjenku i s nestrpljenjem iščekujemo zbornik koji će biti ove godine. Tako da još ćemo svi biti u kontaktu. Do idućeg susreta.